žene i umjetnost, postoji li prirodni spoj? Trenutak je da jednu emisiju Kultura nije tortura televizije Student posvetimo upravo tome. A gdje su umjetnice? Biti žena na hrvatskoj umjetničkoj sceni znači odabrati trnoviti put. Neki će optimistično reći da je neravnopravnost žena smještena u prošlost, ali mnoge su umjetnice i dan danas susreću s neravnopravnostima i nepravdama unutar svoje branše, što dodatno potvrđuju i brojke. Taj problem toliko je zaintrigirao Klaru Berdajs i Ivu Marušić da su o tome odlučile napraviti dokumentarni film. I sigurna sam da će se to pitanje riješiti, ali neke druge generacije će to biti. Ali na nama je da taj ono kotač se cijelo vrijeme vrti. Jer da nije, čemu su onda bile one i prošle borbe. Smatram da će trebati još neko vrijeme da se to iskorijeni iz našeg društva, pogotovo zato što nema nekakvih opipljivih momena, tajmo reći. Žene su u javnom prostoru grada Zagreba, iako tjelesno prisutne, simbolički odsutne. Treba, da. Ali ne znam kako ćemo se mi onda tu. Mi se nalazimo u jednoj jedinoj ulici u centru grada Zagreba posvećenoj ženskoj osobi. A u statku pričamo o svim nezvanim junakinjama koje nisu prisutne u centru grada. Ja sam Antonija, ja sam završila nove medije na odsjeku za, za animirani film i nove medije na Likovnoj akademiji. Ja sam Rina Barbarić. 2011. sam otišla u Ljubljanu sa svojim prijateljicama i tamo sam upisala Likovnu akademiju za oblikovanje, smjer grafički dizajn. U Ljubljani sam živjela i studirala 4 godine i tamo su se razvile prve neke želje da bi stvarala u smjeru feminizma. U 2018. godini imenovanje parka ispred bukse u Martićevoj potaknulo je političke prepone. Udruga Kultur Treger pokrenula je peticiju Park književnicama s ciljem kako bi istaknuli znamenite žene u kulturi grada Zagreba. Predložili su imena 3 umjetnica. Etnografkinje i književnice Mare Čok-Marle, pjesnikinje i slikarice Katarine Dujšin-Ribar i glumice, književnice i prve spikerice Radio Zagreba Božene Begović. Jer one su svojim radom zadužile gradsku kulturu i zaslužile da park nosi njihovo ime. Međutim, 2019. godine park je imenovan parkom Envera Čolakovića. Povijesno ženska uloga u umjetnosti uvijek bila stavljena u domenu primijenjene umjetnosti, u domenu obrta, dok je takozvane ono bele arti, znači kiparstvo, slikarstvo i nešto slično tome, bilo uglavnom muška domena. Između ostalog i zbog obrazovanja, zato što se žene dugo godina nisu imale pristup akademijama, nisu smjele promatrati golo muško tijelo, stoga nisu mogle vježbati akt. I iz tih razloga, znači, njima se sustavno zabranjivalo da se one uopće obrazuju. Ja smatram da umjetnost ne može postojati bez konteksta, ali i onda se taj moment preolako shvaća. Pa ja bih rekla da određeni izvori itekako govore o ženama umjetnicama, rade se izložbe o ženama umjetnicama, ali i dalje to je sve, one se i dalje, imam dojam, to je barem moje mišljenje, tretiraju kao jedna marginalizirana tema. Sad i sada. Idemo do Krleže na Dubravkinsku. To je Marija Jurić-Zagorka, kaj se ja normalno. To sam trebala tamo reći. Marija Ujević-Galetović jedna je od rijetkih umjetnica čije se skulpture mogu pronaći u urbanoj plastici grada Zagreba. Poput njezinih skulptura Augusta Šenoje, Trkača i jednog od najznačajnijih hrvatskih pisaca Miroslava Krleže, koji je zadnjih 30 godina svoga života proveo upravo ovdje, na Dubravkinom putu. Ono, na akademiji, mislim, eventualno se dotakne ako se priča, ako si u Zagrebu, se dotakne na način ako se spomene Nastja Rojc i onda se malo tu skrene u tu granu. Zovem se Leonida Kovač,
po obrazovanju sam povjesničarka umjetnosti i bavila sam se dugo godina istraživanjem opusa i života na asteroidima. Nalazimo se ovdje na Rokovom Perivoju, kuća na broju 6, sagrađena je po projektu na asteroid kao njezin atelje. Dakle, na asteroid je važna u hrvatskoj kulturalnoj povijesti, ne samo po svom slikarskom opusu koja spada među vrhunice modernističkog slikarstva, nego i po svom cijeloživotnom aktivizmu. Od rane mladosti na asteroid ne pristaje na rodne stereotipe, ne pristaje ni na normativnu heteroseksualnost. Kad govorimo o značaju na asteroid u povijesti ne samo hrvatskog nego i europskog feminizma, potrebno je spomenuti da je ona 1928. godine inicirala osnivanje kluba likovnih umjetnica. Do osnivanja kluba došlo je tako što je ona osobno, nakon prve svoje samostalne izložbe u londonskoj Beavis Art Gallery, dobila poziv izlagati ponovno. Nije pristala na samostalnu izložbu, nego je organizatoricama britanskog klubu likovnih umjetnica predložila da napravi izložbu u kojem će predstaviti stvaralaštvo hrvatskih umjetnica. I to je na neki način bila prva afirmacija, javna afirmacija hrvatskih umjetnica. Klara, kamo idemo? Idemo posjetiti Mariju Jurić Dagorku. Iako zagrebačke ulice i zagrebački trgovi ne pamte žene, u strogom centru Zagreba, u Tkalčićevoj ulici, postavljena je skulptura nadasve poznatoj hrvatskoj spisateljici i novinarki Mariji Jurić Dagorku, što je ujedno i jedina skulptura žene u strogom centru Zagreba. Puno sam čitala jedno vrijeme o tome gdje se mnoge povjesničarke umjetnosti i teoretičarke umjetnosti zalažu za to da se ponovno zapravo povijest umjetnosti mora napisati, ali iz jedne ženske perspektive. Ne postoje na asteroid danas, međutim postoji mnogo žena, umjetnica i neumjetnica koje jednako hrabro, ne štedeći sebe i izlažući se, ukazuju na te temeljne društvene nepravde i na to što ima svoj naziv, a to je strukturalno patrijarhalno, strukturalno nasilje. Ja kad sam u Ljubljani studirala, nas je na godini bilo malo i do treće godine smo se filtrirali i ostali smo ja i još 5 dečki. Nismo se nikad spajali u jednu grupu, nego kao njih 5 i ja sama. I imali smo jedan zadatak da moramo raditi plakat po vlastitom izboru, a tada sam prvi put sa svojim prijateljicama radila jedan kao mini festival za 8. mart u kreativnoj zoni Šiška. Pa sam htjela to nekako spojiti ugodno s koristim i raditi plakat za taj festivalčić pod vodstvom mentora na fakultetu. I kad sam mu došla sa idejom i konceptom, on je meni rekao kao pa šta taj 8. mart, ono ja svojoj ženi dajem svaki dan ruže, samo ne na 8. mart, ono koja je to izmišljotina. Nego neki gard sam morala koji mislim da moje kolege možda nisu trebali, jer kao nije se očekivalo od njih da stvore nekakvu strogoću koju sam ja recimo možda morala stvoriti da bi došla do izražaja na poslu ili negdje. Kao daj mi nešto što je opipljivo, nešto što je realno i nije mi htio uopće nije mi htio prihvatiti da radim na toj tematici. I to su bili ti zapravo prvi koraci, ti ono te realne shvaćanja, te neke ljutnje i bunta i bijesa ono gdje sam si obećala da ne može više to tako. U mojim radovima nekako provlačim taj moment ženstvenosti i to je ženskog senzibiliteta na način da želim ovunat što više prostora nekim tim mekanim senzibilitetom. Nekako što se uvijek želim uhvatit je ta nježnost koja nam se konstantno predodaje kao da je neka koja slaba stvar i umanjuje se i onda prikazati kontrast tome.
kao možeš biti nježan i snažan. Uvijek ćete vidjeti ponavljanje tog istog stereotipa. Naprimjer, zašto se prije nisam bavila tim stvarima, jer sam uvijek mislila kao ženska, ono, feminizam, prenježna, nikome neće shvaćati ozbiljno. I onda sam se nekako priklanjala da sam čim neutralnija, univerzalna, ali sam tek kasnije osvijestila koliko je to krivo. Zašto se to uopće smanjuje? Zato što je nešto, ne znam, roza ili šta god. Ili kako, ali zato moramo dolaziti sa snažnim kontekstom. I stavi kao bicikl, da ćeš ga. Da ćeš, dobro. Aha, onda ništa. Samo mikro. Nalazimo se na križanju Jurišićeve i Petrinjske, i to je ispred spomenika Stjepanu Radiću koji je napravio kipar Zoran Jurić. Međutim, malo tko zna i da hoće znati, nema gdje saznati da je prvi spomenik Stjepanu Radiću izradila kiparica Mila Vuk, koja je ujedno i prva žena sa akademskim kiparskim obrazovanjem. Samo je još jedan od pokazatelja da se tim stvarima treba boriti, da ne stvari nisu riješene. S obzirom da smo nadišli toliko nejednakosti generalno, da općenito nejednakosti na tom polju ne bi trebala postojati, jer mislim nije 17. stoljeće. Ali mislim, stvari se ovako onako odvijaju sporije nego što bismo mi htjeli. Hvala vam puno što ste pristali na ovaj razgovor, to nam puno znači. Kolegica nije mogla doći, tako da sam ja sama. Dakle, evo za početak, odakle ideja, odnosno koji je bio povod za istraživanje i publikaciju koju ste napravile Kako žive umjetnice? Pa gle, znači, sa istraživanjem Kako žive umjetnice smo nastojali započeti razgovor o tome kako žive umjetnice u Rijeci i okolici i mogu li od svoga rada živjeti i kako. Publikacija je koncipirana kao organizacijsko-umjetnički memento. Tako da samo istraživanje se sastojalo od upitnika i serije razgovora koje smo vodili sa poznatim umjetnicama. I zatim smo, znači, iz tih upitnika pokušali napraviti jednu analizu koja ukazuje, znači, na stanje ženskog rada u kulturi. Ja sam u tom projektu sam samo ispunjavala anketu. Znam da je projekt još dalje se nastavio i bile su brojne akcije vezane uz to. Bilo je toliko činjenica, ali znam da je, evo, ono, tih glavnih bilo sigurno odgovorilo oko 50 i nešto posto djevojaka da su osjetile diskriminaciju u svom poslu. I oko 25% djevojaka da je osjetilo mobbing isto na svom poslu, što je prevelika brojka. I meni se učinilo da možda jedan dio umjetnica još uvijek vidi zapravo svoju situaciju kao rezultat nekakvog individualnog rada ili truda ili tako nešto, i da zapravo neki dio njih možda nije osvijestio uopće da se tu radi o sistemskim razlozima, jer je kontekst zapravo umjetničkog djelovanja takav da se o tome niti ne priča. Nekad je puno lakše to o tome progovoriti u umjetničkom, kroz umjetnički sadržaj, možemo to tako reći, nego o tome govoriti ovako baš jako jedan kroz jedan. Znači, vrlo otvoreno, javno, i mislim da to pomaže, jer se ne treba interpretirati, već je to direktan poziv da se prepoznamo i da se udružimo i da nešto s time napravimo. Kada sam 90. godina počinjala raditi kao kustosica, mnoge istaknute naše umjetnice u čijem je radu bilo evidentno feminističko djelovanje nisu pristajale da ih se ni na koji način vezuje uz feminizam, jer je feminizam slovio tada gotovo kao prosta riječ. Ja se sjećam sebe isto, ono, ja, kad bi meni se nešto dogodilo, jako često zapravo ne bi ni promislila o tome što mi se događa, jer, ono, nemam kome to verbalizirati zapravo.
tek naknadno sam uviđala neke stvari, na koji način sam zapravo bila eksploatirana, a da to nisam ni razumjela. Posljedno čini mi se za kolegice mlađih generacija da je ono, potrebna ti neka baza, neko zaleđe koje ti daje support, znači podršku, ne samo da bi ti dalo savjet, nego da ti da ta legitimitet, da je ono skroz okej govoriti o tome kako živiš, ono kakvim uvjetima radiš i kako izgleda tvoj ono kulturni rad, jer činjenica da je strašan i da je eksploatirajuć i da je na razne načine degradirajuć, ne govori o tebi, nego govori o sistemu u kojem te rad vršiš. Tu, da. Negdje u gomili faktografskih podataka i u legendama o gradu Zagrebu ne saznajemo činjenice poput onih da su Vera Nikolić i Sonja Kovačić-Dajčević bila studentice prve generacije žena na Akademiji likovnih umjetnosti. Zagreb i njegove građane treba podsjetiti na umjetnice koje su u gradu živjele, školovale se i stvarale, jer ih prečesto zaboravimo. Zaboravimo ih jer bez obzira na njihov trag u povijesti grada, one u toj istoj povijesti nisu zabilježene. Ta na baš priča kako ne znam što će odgovoriti na zadnje pitanje. Koje zadnje pitanje? Pa evo, moje zadnje pitanje je što bi se po vama možda trebalo promijeniti da se ta problematika smanji, ako ne i iskorijeni iz našeg društva? Trebamo se riješiti kapitalizma, trebamo se riješiti patrijarhata. Tako, jednostavno. Simple as that. Mislim da postoji rješenje. Ne bi se bavila time da ne mislim da postoji rješenje, iako možda to zvučati onako sanjarski, ali mislim da se ne smije se preispitivati da li je to naivno ili ne. Kroz obrazovanje i kroz općenito prikazivanje u javnosti žena koje su obrazovane, koje se bave sa super cool zakon stvarima, i koje imaju nešto za reći. Da, dijelimo to naše iskustvo, jer ono što ono cijelo vrijeme feminizam pokušava napraviti je iskopati zapravo to zaboravljeno iskustvo, da ne moramo svaki put otkrivati toplu vodu i otkrivati što su sve naše pretkinje učinile, a mi za to ne znamo. I onda mislimo da ne možemo. Edukacija prije svega, učenje povijesnih činjenica, postavljanje stvari u kontekst, biti u toku sa vremenom. I to ja mislim da je jednostavno jedina odgovornost. Mislim, to je odgovornost koju svaki građanin treba osjetiti i imati. Hrvatska umjetnička scena još uvijek treba sazriti za žene umjetnice, naša sljedeća protagonistica stvorila je vlastitu umjetničku scenu i to u svome domu. Jer umjetnost nije samo poziv, ona je i terapija, čak i za onoga koji je stvara. Uvijek sam to nekako voljela, ali sam mislila da je nedostupno, da mi se to ne može ostvariti, da nemam vremena. I od onda, od kad sam počela, stvarno svaki slobodan trenutak ovdje provodim i to me jako veseli. Iako se slikanjem bavi manje od 3 godine, Nataša je u svom ateljeu sakupila zavidnu kolekciju autorskih radova. Godine proučavanja dijela i rada poznatih umjetnika navele su ju da se konačno i sama okuša u šaranju bojama i stvaranju noviteta. Ove 2 slike su prve koje sam napravila i kad su bile gotove sam bila baš onak jako sretna i ponosna i zapravo mi to dalo onaj dodatan poticaj da nastavim slikati. Abstrakcija kao inspiracija. S obzirom da se bavi amaterskim slikanjem, Nataša je u potpunosti neopterećena pravilima, pa su njeni radovi često rezultat miješanja različitih stilova, tehnika i slikarske opreme. Tako na prvu nespojivi motivi i detalji u konačnici čine savršenu cjelinu.
nemam definiran svoj stil slikanja, motivi su stvarno različiti, najčešće su to ljudi, pa onda nastane ovako nešto, ali me jako veseli i samo igranje sa bojama, pa nastanu nekakve ovakve apstraktne slike koje kao ne predstavljaju ništa. Manje je više. Iza svih tih predivnih radova, osim bujne mašte, krije se jednostavnost opreme, pa se tako za slikanje i ukrašavanje koriste stvari koje se mogu naći kod kuće, kao što su stare spužvice, aluminijska folija i drveni štapići. Od boja koristim samo akrilne boje jer su dostupne, povoljne su, lako je s njima raditi, brzo se suše, normalno kistove i ono što ja najviše volim raditi zapravo su to ovi paletni nožići. Kao i mnogima, faza umjetničke krize Nataši nisu nepoznanica. Postoje naravno i dani kada inspiracije nema, ali želja za slikanjem je i dalje velika. I ona na kraju uvijek pobjedi. Kod mene nema neiskorištenih platna. Ova dva konkretno su primjer toga. Prefarbana su oba 10-15 puta dok nije nastalo nešto što mene veseli. Iako bi s lakoćom uspjela, svoj najdraži način opuštanja Nataša za sad ne namjerava pretvoriti u biznis. Za nju je sreća što u slikanju pronalazi mir. Svoje slike ne prodajem, ne radim ih isključivo za svoj gušt, često ih poklanjam prijateljima kad se nekom nešto svidi. U principu prijatelji odavde uvijek odlaze sa slikom. One najdraže ipak ostaju kod kuće gdje imaju posebno mjesto. Tako osim u ateljeju, velik dio kolekcije krasi mnoge zidove drugih prostorija. Ovo su moja djela koja tematski nisu povezana, a zajednički su im bež i zlatni tonovi koja cijelom prostoru daju baš neku posebnu toplinu. Nakon ovoga, mnogi će poželjeti biti Natašini prijatelji jer bi im u sliku mogla pokloniti i uređenje doma. Ideja i mašte nikad dovoljno, a ovi okviri zasigurno jedva čekaju biti popunjeni budućim Natašinim freestyle dijelima. Obećujemo da će priče o našim umjetnicama dok god je ove emisije imati svoje posebno mjesto na malim ekranima. Vidimo se u sljedećoj emisiji Kultura nije tortura. Bok.